to je razlog zašto Ivu i od ovoga Jelušića podupirem u kandidaturi za predsjednika gradske organizacije. Još nešto želim reći, vrlo važno, presudno za stranku. Mi se zaista s razlogom hvalimo kako imamo demokratski proces izbora ljudi na rukovodeća tijela. To jest novu i ima neke porođajne i probleme, ali je napredak. Ali to nije legitimacija koja će osigurati da stranka kad se dođe do rukovodstva živi na demokratski način. Čini mi se da je Ivo Jelušić svojim ponašanjem, svojim radom u stranci odaje uvjerenje da je to osoba koja zna okupljati ljude SDP-ovce oko sebe, zna uvažavati njihovo mišljenje, zna izazivati da kažu svoje mišljenje i mislim da će on biti dobitak za gradsku organizaciju SDP-a u gradu Zagrebu. On će biti dobitak i za stranku. Jer nas zaista u sljedećem periodu čekaju ne samo unutar stranačka odgovornost. Nas kao stranku čeka odgovornost za hrvatsko društvo. U to sam uvjeren. Zato je vrlo važno da unutar stranke imamo ljude koji su znali žrtvovati trenutnu svoju poziciju u interesu stranke. To je Ivo radio vrlo dobro kao najjača karika u gradu Zagrebu, SDP-ova karika u gradu Zagrebu. Zbog toga, kolegice i kolege, mada je to unutar stranački skup, unutar stranački izbori, valja znati šta očekuje organizaciju unutar grada Zagreba, šta očekuje SDP u državi i koja ih odgovornost slijedi. Zbog toga, vjerujte mi da sam nakon dugog razmišljanja rekao Ivo Jelušić, kandidat broj 1 za predsjednika gradske organizacije. SDP-a. Dakle, nas ovdje ima jako puno u SDP-u, mi smo se uvijek ponosili našom složnošću, svojim, svim našim međusobnim različitostima. Podržavaju Ivu samo dojeni, samo stari SDP-ovci. Kolegice i kolege, meni je sad posebita čast ovdje našu sljedeću govornicu predstaviti. To je naša mlada snaga, naša nova snaga, jedna mlada, pametna žena, Ines Miličić. Dobar dan svima. Naravno, niti jedna moja riječ ne može zamijeniti govore prijašnjih govornika, no ja ću vam ispričati jednu malu priču. Dakle, ja sam s 15 godina sam se učlanila u Forum mladih SDP-a i tada mi se nekako svo to društvo činilo nepristupačnim, svi ljudi s vrha, svi političari. Onda, nakon par mjeseci, imala sam svoj prvi skup na kojem smo dijelili članske iskaznice i među kojima je bio i gospodin Ivo Jelušić. On je prvi koji mi je prišao srdačno, otvoreno i tada sam shvatila da u biti političari nisu strani, nego da su nam pristupačni jednaki su ljudi kao i mi. Tokom ovih 4,5 godina imala sam priliku gledati gospodina Jelušića kako se živcira radi naše mjesne organizacije, ali isto tako i kako se veseli. I kako da je ulaže svoj sav trud i radi svim svojim srcem kako bi napravio ono pravo i ono nešto za našu organizaciju. Biti vođa SDP-a grada Zagreba nije mala stvar. To je velika odgovornost, ona snosi velike posljedice. Na tom mjestu treba biti jedan čovjek koji će moći obnašati tu funkciju, koja je već sada jedno desetljeće u samom vrhu SDP-a grada Zagreba. Te smatram da je Ivo Jelušić ta prava osoba. Čovjek koji može sve to ispuniti i koji će vam omogućiti bolji, pošteniji i pravedniji SDP. Hvala. Da se vi brinite za budućnost SDP-a. Dragi prijatelji, mislim da je sad vrijeme da konačno čujemo i osobu zbog koje smo zapravo i došli, zar ne? Tako je. Meni je, kolegice i kolege, osobito zadovoljstvo najaviti čovjeka koji je 20 godina s nama. Čovjeka koji je uvijek podmetao leđe kad je to bilo lako i kad to nije bilo lako. Čovjeka koji je izrastao iz naše organizacije, koji je zajedno s nama
izgrađivao ovu organizaciju. Kolegice i kolege, Ivo Jelušić. Pa, što reći nakon ovih lijepih riječi, odakle krenuti? Pa prvo da vam se zahvalim što ste došli, što ste svojom prisutnošću ovdje na neki način došli reći svoje da i podržati moju kandidaturu. Hvala vam svima koji ste došli. Bilo bi teško nabrajati sve, ali dozvolite, evo pored mojih kolegica i kolega koji su malo prije govorili, koji me zahvaljuju na lijepim riječima, da zahvalim i drugim mojim dugogodišnjim kolegicama i kolegama, prije svega saborskim zastupnicima Toninu Piculi, Igoru Dragovanu, Zdenku Faraniću, Gvozdenu Flegi, Danielu Mondekaru, ne znam da li se koga preskočio. Jesam li koga preskočio? Šećer za kraj, Milanku Opačić. Sad se mislite, jesam li namjerno to preskočio? Pozdravljam i sve moje kolege i kolegice iz Gradske skupštine, gradske zastupnike. Pozdravljam sve predsjednike i tajnike mjesnih organizacija, vodstva mjesnih organizacija, vidim da je većina ovdje. Hvala vam što ste došli. Pozdravljam sve predsjednike ogranaka i sve vaše članove koji ste došli do ovdje i dati podršku. A vidim da vas ima, evo i Sesveta, vidim kralja tamo i to je daleko do Španskoga, dakle iz svih krajeva, iz svih područja grada Zagreba ste došli, hvala vam na tome. Hvala vam i na što me iznenadilo. U tri dana zamolio sam 10, 12, možda 15 ljudi da bi pomogli prikupljati potpise. A ljudi su dalje širili. Čujem sada da je negdje oko 1200 potpisa. Hvala vam! Odakle krenuti? Kako započeti? Pa možda ovako kao što napisano, pobjednički i dalje. To je moj slogan s kojim ću se družiti ja i vi ovih narednih dana. Mi smo neosporno pobjednici, i to pobjednici već dugo, već niz godina u gradu Zagrebu. I trebamo to sebi priznati i drugi nam to moraju priznati. Kad sam sastavljao slogan, on je bio otprilike ovako nešto drugačije glasio. I dalje je pobjednički, ali drugačiji. A onda su mi ljudi dobronamjerni savjetovali, koji su to bolje razumiju od mene, da nije dobar slogan, da je malo nezgrapan i da treba biti ovako kraći, pobjednički dalje. Ja volim prihvatiti savjete, prihvatio sam i ovaj, i evo pobjednički dalje, ali nisam pri tome zaboravio ono drugačiji. Biće SDP drugačiji. Nego što je. Krećem već od slogana, pobjednički dalje. Dakle, mi smo zaista ovih nekoliko godina imali zaista velikih pobjeda i velikih uspjeha. Mislim da svi mi, ja osobno i svi mi, možemo biti ponosni na te naše pobjede i uspjehe. Mi koji smo od 90. na to što smo gradili stranku i što smo došli 2000. na vlast i u Hrvatskoj i u Zagrebu. Oni koji su kasnije došli, što su gradili dio sebe u sve naše pobjede kasnije. Budimo na to ponosni, budimo s tim zadovoljni i ne treba to kriti. Pogotovo, ako uzmemo obzir da smo zadnjih 10 godina istinska pobjednička opcija u gradu Zagrebu i da danas, nakon ovoga svega, smo daleko najjača politička opcija u gradu Zagrebu, politička opcija koja je najprihvatljivija Zagrepčanima i Grazagrepčanima. To su pokazali i nedavni predsjednički izbori, na kome je prijetilo da se SDP Zagreba rascijepi, podijeli ili ko zna što da se dogodi. O tome je bilo riječi i malo prije. Znate, sad ću reći nešto osobno. Ja sam pobjedio davno. Onog časa kada sam pozivao sva vodstva mjesnih organizacija najavljujući što će se dogoditi, da ćemo ostati bez predsjednika gradske organizacije, i kad sam 5. studenog, kada je krenula kantura, sa svima pozvao i popodne i došli su svi u gradsku organizaciju u Prašku i ostali u stranku. Tad sam pobjedio. Pobjedio sam
I onda kada